Sve vas rado pozdravljam. Kažu da je vani minus 5, a mi bi trebali natjerati barem na plus 5 ovom svojom duhovnošću, ovom sladošću, radosti, svete misle. Danas je nekoliko događaja. Prvo, danas je, dakle, treća nedjelja kroz godinu, a onda s njom u vezi jedan fini blagdan Sveta Agneza i Anja Neža. Pa koji slave imendan, te mučenice rado se sjećam i čestitam. Zatim, ovo je drugi dan kako se pripremamo za naš crkveni god Svetoga Vinka i kod nas jedan misionar Gabriel Jukić iz Afrike. Radujem se da je došao taj naš momak. Nije jak, visok je, ali jak je u Gospodinu. I upravo danas ćemo čuti čitanja kako je Isus došao da donese kraljevstvo Božje. Dođi kraljevstvo tvoje. Taj momak i svi mi svećenici navještaju kraljevstvo Božje tamo gdje dođu. Mi smo danas ovdje u našoj župi isto u takvom stanju. Nemojmo se misliti da je nama kraljevstvo došlo. Je, ali ga nismo zgrabili. Sjećam se, pitao sam jednog mog subrata svećenika, on je sad nažalost pokojni, bio je visoko obrazovan, bio u jednom gradu gdje je bilo 30 svećenika, a tamo se pojavilo mnogo droge, mnogo zlih tih poteza mladosti naše Hrvatske. Pa ga ja pitam, što vi nešto ne učinite, a toliko vas ima za tu mladost? On mi je rekao, ovo slušajte dobro, u tom gradu za našu mladost najviši domest je Coca-Cola i kafić. Kako ćemo im govoriti? Kome da govori? Kako da im govori? Vi se sjećate, koji malo čitate nešto, ja sam, kad sam bio u INA, onoj staroj, jadnoj, dobio jednu knjigu, nisu mi dali godišnji, nego dali knjigu, a mene to dobro došlo, Grčki govornici. Ovako, dobra knjiga. Nažalost, opet mi u ratu nestala, to mi je bila kao nagrada. U vrijeme grčke kulture na trgovima su izlazili ljudi, filozofi, pjesnici, pisci i govorili, pričali. A ljudi su to slušali. Nije bilo kafana. Bili trgovi, forumi. I to je nekako ljude držalo u nekakvoj intelektualnoj ravni rad. Mi danas nemamo to. Nažalost, sve naše gradovi i sela preplavili su kafići. To je dosta niska razina. Tu se troši vrijeme. Tu se ništa ne nauči. I tu se ništa ne dogodi. Sad imamo ovog Isusa koji dolazi među apostole i kaže: propovjedajte, približilo se kraljevstvo Božje. Obratite se, vjerujte evanđelju. To je današnja tema. Dakle, nešto najsvetije, najvažnije, da Bog dođe čovjeku. Da zagrabi čovjeka. Da od njemu od minusa napravi plus. Plus u duhovnosti. Mi smo duhovno pali. Vidite i sami kako to izgleda. Ne samo mi, ne govorim za nas ovdje 50 ili 100, nego uopće svijet je pao duhovno, svijet je nestao. Nestao je sa scene taj mir, ta dobrota i ljubav. Zato vas danas pozivam, a i sebe kao svećenika, mi smo tu prvi koji navještamo. Naš Gabriel ide u Afriku, ostavlja svoju Bosnu, ostavlja svoje roditelje, ostavlja sve da priča o Isusu. E to je to. Sve ostaviš jer je Bog važan. Mi još nismo ništa ostavili. Još više grabimo, još više kupujemo, još više namićemo da nam je još, da nam je još. Tek onda kad to sve ostavimo, možemo se nadati da će doći kraljevstvo Božije. Budući da smo tu dosta tanki i slabi,
Evo, molim Isusa za mene kao svećenika, za vas sve, da se malo preispitamo. Kad ćemo početi brinuti i tražiti kraljevstvo nebesko? Rekoh vam da je nešto danas posebno značajno što bi trebalo ne samo čuti, nego započet živjeti. Vidite, Isus traži suradnike ko će mu pomoć da govore o kraljevstvu Božjem. Pomagača. Traži te priproste male ribare i pazi, kaže, pozove i ostavi oca. Pozove i ostavi mreže. Dakle, moraš nešto ostaviti. Ne možeš uvijek za sobom sve i navješta. Moraš biti slobodan. Svećenik mora biti slobodan. Njega ne smije niko sputavati, ja sam dobar s tobom, ja neću ono što ti radiš, ja ću prskakam. Ne, evanđelje nije moje. Evanđelje je Božije i nema nikakvih kidanja, otimanja i navještanja kako se kom zaželi. Zato je ovo dosta zahtjevno i sad to opet spominjem naše misionare koji su odvažili otići, kažem ja ovom našem Gabrielu, pa ti još uvijek možeš navještati jer tamo je sirotinja. Pa kaže, nisam znao. Sirotinja guta. Guta evanđelje. A bogatašima ono se zaglavi ovdje. Ne može ovo sve pesto zakupiti. Njemu to smeta. Ne da. Ovaj svijet zaguši čovjeka. On nudi, izvolite narode. Šta ćete vi slušati? Kakvo kraljevstvo? Ma ovo je kraljevstvo ovdje. Uživaj. Jedi, pij, šta se ti sikiraš, kak je Isus? Pa to je prošlost, to je moda bila nekad, kad je bilo siromaha, sad je Europa bogata. Izbacila iz svog ustava Isusa Krista, izbacila kršćanstvo. Pa šta će njoj? Evo, Gabriel i slični njemu, jedino će imati posla, čini mi se, u Africi, Indiji, Južnoj Americi i tamo gdje ljudi još, kad im dadnete šaku riže, ljube ruku, ljube. Samo siromašno i skromno srce nećeš prezreti. Ne ovo usaljeno, ne ovo puno sebe. Dragi moj Isuse, šta si ti to nama donio? Nekada su, kaže, pogani prelazili na kršćanstvo. Znate. Jer su vidjeli kršćane radosna lica. Aha. Radosna lica. A sada, kaže, ne mora nitko prelaziti jer smo mi već pogani ponašanja. Ne radujemo se, nemamo radosti, ne smijemo se. Kad vidite da nekog nasmije, kaže, hoći ti na psihijatriju? Nisi normalno. Šta si ti smiješ? Radosna vijest. Bog je došao da nas obraduje. Kaže Papa Benedikt. Crkva ne pruža uvjerljiv model života. Pazite, Papa. On vidi bolje nego ja i ti. A ja ga volim uzeti u usta da vama i sebi posvijestim i potvrdim da je to tako. Pa kaže, krštenja naše novorođenčadi vraćamo roditeljima koji nemaju vjere. Kako će doći kraljestvo? Došlo je u to malo dijete, ovdje kraljestvo, polio ga svećenik misionara. Dijete se malo vrcnulo, ono šta kaže, nemoj me polivati, ladna voda. I poslije toga pojedemo prase, odemo negdje u restoran, donesemo dijete kući i odmah deri psovkom. Odmah deri svađom u kući. Dijete se potreso, ko je ovo kraljevstvo? Ko sam ja to došao? To kaže Papa Benedikt. A onda kaže dalje, pričesnici ne znaju koga primaju. Ne znaju. Idu, obuku se tu, špaliru, haljine fino, recitacije, mame, plješću, bravo, djeca, joj, što je bilo lijepo, slikamo se, vide, napravimo. Djece više nema. Ne znaju što su, ne znaju da je došlo kraljevstvo u njihovo.
srca. To je problem. Vidite, ti stupnjevi. Juče sam čitao kako jedna redovnica koja je došla u Karmel pričešćena. Bila samo krštena, kaže, ja nisam, bila sam krštena, ali nisam znala za Boga. A kad sam odrasla, bila sam pričešćena, ispovjeđena i krizma. Tad sam tek osjetila da me Bog ljubi. Sama, bez roditelja. Nije mi niko rekao. A onda krizma kaže, čisti običaj, kaže papa. Čisti običaj. Vidjeli ste i sami. Ako vi mi kroz ove sakramente, koji izravno dolazi kraljevstvo Božje, dolazi Duh Sveti, ne dobijemo, šta ćemo ovako na njivi, na cesti? I onda kaže, ženidba, a Bože, ženidbe naše. Ženidba je, kaže, samo obiteljsko slavlje. Priča mi neki dan jedna cura, kaže ona, znate li vi koliko košta ona magla pred crkvom, kad iziđu pa zamagle, kaže, 300 eura košta ta magla da ne vidiš zaručnike. Jer to kraljevstvo Božje, pa to je sotonino kraljevstvo. Pa ljudi moji, sakramena svete ženidbe je nešto najveće, najsvetije, najsnažnije, to je Bog čovječanstvo, i mi magnu odmah bacimo i onu pesmu onaj kad opali, ta upljuje tu mladenku ko da više nije ništa. Sram nas bilo. I tu nema kraljevstva. Ne, mi moramo mijenjati to. Mi moramo uzeti sakrament kao svetinju, skinuti to sve. Ogulit, ne treba nam ništa, vidim neki dan bila jedna misa na televiziji. Fino svećenik propovjedao, ali svećenik stoji, nema gdje stati. Sve ovo puno, djece, borova, vojske neke od vatrogasaca, nema oltara, nema središta. To nije dobro. Središte smo ubili, središte smo zamaglili, središte smo napravili ničim. A središte oltar i središte je Bog i središte je kraljevstvo, dođi kraljevstvo tvoje. Da dođemo u kraljevstvo tvoje. Da priđe kraljevstvo tvoje. Često puta susrećemo ljude kako dobro opisuju ono što je oko nas. Susreo sam tu 2-3 dječaka, piju sok, idu s nekog treninga i nešto su oni pokeckali i mi smo dalje pričali. Jedan dječak meni kaže, slušajte ovo, velečasni, što je ovaj svijet okrutan. Dječak 11 godina. 11 godina dijete vidjelo, pa di ja to živim? Okrutno, rušilačko, nered, neurednost, duhovnosti, nema ništa vrijedno za čega bi se čovjek, dakle, okrutno, dječak veli. Drugi primjer, susjeć jedan svećenik jednog čovjeka pokraj crkve, ide ovdje kod nas, baš ovdje, i pita njega, znate li vi koji je danas dan, a bio je Sveti Vinko? Kaže, nemam pojma. A imate li vi kalendar? Nemam ja kalendar. Znate, ja vam kažem, za Božić i Uskrs dobijem reklame i tad vidim da je Božić i Uskrs, idem kupovati na sniženje. To je njegovo kraljevstvo. Ste vi vidjeli? Koje je to kraljevstvo? A takvi je stotine, tisuće. Zato mi moramo ponovno svima nama, i meni i vama, govoriti o kraljevstvu Božjem, o vrijednosti tog, koja čovjeka obuzme svega, ne vidi više ništa osim kraljevstva. Treba sijati kraljevstvo Božije. Ispunilo se vrijeme. Spasitelj kad je došao, pa su ga apostoli pitali, a gdje je kraljevstvo? Kaže, kraljevstvo je sad među vama. Ja sam tu, ja sam kraljevstvo. Ja sam taj koji sam s neba sišao. Kraljevstvo ljubavi i mira. Kraljevstvo pravde, istine, ljubavi. To je to kraljevstvo. Ima li ga u nama? Jeste pravedni? Jel se volite? Jeste puni sebe? Jel se molite svaki dan za to kraljevstvo? Dođi kraljevstvo, 500 puta treba nam da reći, dođi kraljevstvo tvoje. Dođi u moje dijete, vidi kud ide mali. Vidi šta gleda, vidi šta pije, vidi šta gleda na mobitelu. Vidi šta su mu servirali, dođi kraljevstvo tvoje, oslobodi to moje dijete.
Ali Isus započinje pozivom na obraćanje. Ispunilo se vrijeme i približilo se kraljestvo Božje. Obratite se, vjerujte vam, obraćenje. Vidite, ova cura koja je ošla u Karmel, kaže, ja sam bila krštana, nisam veze imala o Bogu. Ništa. Odnali me i doneli me i gotovo, ja sam bila mala, nisam ništa o tom znala. Kaže jedna legenda, vi ste čuli sad svi za poznatog Michelangela, slikara. On je naslikao najljepšu sliku, valjda osim one pijeta što ima u Rimu, posljednju večer. I stavio je na zid i onda pustio ljude da gledaju, a on je gledao šta oni gledaju na toj slici. Slušao, krasan Isus u sredini, dijeli kruh života apostolima i kaže, ovo činite meni na spomen. A onda kaže ljudi, i onda on nacrtao jednu malu brodicu dole, u ćošku, čamčić. I kaže on, ljudi gledaju u taj čamčić. Niko u Isusa. Sporedno nešto. On uzme kist i zašara taj čamčić. I zato nemate više na posljednjoj večeri Michelangelova čamca, jer ga je to razljutilo. Niko ne vidi Isusa nego nešto sporedno. Šta vi vidite ovdje? Kad dođu ljudi, prvo će reći, joj što je lijepo okićeno. Joj što je lijep Betlehem. Joj vidi ono. A Isus? Isus nije okićen. Isus je krvan. Isus je ranjen. Isus je zbog žaljesta Božjega podnio smrt na križ. To je Isus. Toga treba vidjeti. To nemojte gledati čamac. Nemojte gledati kugli. To ja mislim da mi moramo naše crkve očistiti od svega. Trebalo bi zapravo biti oltar gol bez ičega. Pa kad ove svećeni gospodin s vama započe tu žrtvu, da vidite i svećenika i žrtvenik. To je to kraljevstvo. Tu se događa kraljevstvo Božje, u toj hrani. Kad se nahraniš, uđe u tebe taj Bog živi. Bog je živ, Bog je osoba, Bog je sadržaj, Bog nosi sve dobro u meni. Nemojte živjeti bez toga. I Michelangelo nam je pomognu da shvatimo što je to važno. A vidite kako, recimo, izgledamo mi koji imamo kao kraljevstvo Božje. Priča jedna gospođa, kršćanka. 30 godina je radila u jednoj firmi, a niko nije znao da je ona kršćanka. Niko. A ovo što ću vam reći, to je još gore. Jedan vam je poznanik pričao, odlazi u te kafiće, kafane, često tjedno, jednom, dva put, tri put, i vidi jednog momka kako sjedi tamo, puši, prebire mobitel, naočale, zabuo gore, znate, ono gore, ko rogove. Markirana košulja, rifle, sjedi, prebire, pije kavu. I tako, kaže, on njega promatra 2 godine. Na kraju 2 godine on je otkrio da je to bio mladi svećenik. Zamislite. Nije znao da je svećenik 2 godine pio s njim kavu. Pa ko je to svjedočanstvo? Ma šta mi svjedočimo? Ništa. To je to. Vidite da je krivo sve. Nismo našli onu notu Ante Gabrića s onom bijelom reverendom, grbav onako, nosi bicikl na ramenu. Ja sjećam te slike, sjećam se kad je bio u Brodu. Išao sam s njim u Njemačku, u Mainzu smo zajedno, mi su imali ručali posljednji put kad je bio u Hrvatskoj. Duh, nema ništa nego duh. To ne možeš ne vidjeti da je svećenik. E on može navještati jer ima u sebi kraljevstvo Božje. Sveti Jeronim kaže, a Jeronim je dobar naš, mi smo ga posvojili, iako on je Dalmatinac, ali nije Hrvat. Kaže da Krist ništa nije uspio na svijetu, baš ništa, a mi hoćemo. Piše, Isuse moj, tvrdo si i neudobno mjesto izabrao, štalu i slavu. Što bi ja mogao učiniti za tebe, Isuse? Ništa, Jeronime, kaže Isus. Ti već činiš za mene mnogo svojim radom i molitvom. A dobro znaš da sam izabrao ležaj križa. Ja ipak, Isuse, moram nešto učiniti tebi dati.
daću ti što imam. Što bi ti dao meni jer on ima? Moja je zemlja i sve na njoj. Šta će ti meni dati? I ti si moj. To što želiš dati meni, podaj siromasima. Biće kao da si dao meni. Rado ću to učiniti, Isuse, ali trebam nešto dati tebi. Opet to navalio. Ma daj mi svoj mir, strah, brige i poteškoće. Što će to tebi, Isuse, da tebi olakšam moj Jeronime? Sve što ti ne valja, daj meni. Ma olakšaj, Isuse, ovome svijetu. Pada! Ruši se! Nestaje ga! Nestaje obitelji, nestaje radosti, nestaje mira. Svi smo se raspadamo. Gledaj, ti si mir, ti si donio mir i kraljevstvo ratovi. Šta je ovo? Ne slušamo mi Isuse. Nema to od toga ništa. Zato, dragi prijatelji, čuli smo danas novu kako on ide u korablju. Čuli smo kako u Ninivi Jona, ali raspada se Niniva. I kad je on propovjedao, i Niniva se obratila. Hajmo sad, šta bi mi učinili da se naša Hrvatska obrati? Aj vi mi predložite. Da nestane alkohola, da nestane droge, da se nijedan brak više ne raspadne, da nam mladost bude čista i uredna, da mi kao ljudi budemo uredni. Šta da učinimo? Ajde vršapljite. Ja ću to reći. Ne znam. Ja ne znam. Ne ide pa ne ide, što bi rekli. E, moj Isuse, nije valjda da ćeš iz Hrvatske preseliti svoje kraljestvo u neku drugu zemlju. Nije možda nemoguće. I na kraju, opet papu Benedikta ovih dana čitam kako sam bio malo bolestan, pa kaže papa, vjerovati znači ići iz ravnice svakog dana, popeti se na goru, kao što je Krist popeo se na goru moliti. Socen, napuštajući sve misli koje razaraju našu dušu. Dakle, kad se ti izvlačiš iz tog svog svijeta, ti napuštaš te misle, razaraju. Vjerujte, razaraju. Kao onaj duhan kad dojete u naše birtije, možete ga rezati sikirom. Puši, sve puši. Žene jadne, ono, iz trgovina izđu deseta. Puše li puše? Od tuge. Mala plaća, ne znam, ali uglavnom se puši puno. Pije se. Zato kaže papa, bježi u visine. Kasnije je pojasnio dio kršćanskog poziva. Moramo se penjati, no moramo uvijek iznova imati poniznosti, spremnosti da se spustimo u dolinu svakidašnjice, naših svakodnevnih zanimanja. Upravo u tom silasku nalazimo se s Kristom na putu koji nam pomaže. Prije nego otvorio put prema gore, sišao je i popeo se na križ. Evo ti. Isus ostavlja sve. To je put. To je put kraljevstva Božjega. Dragi prijatelji, ne zaboravite, koji je put kraljevstva Božjega? Krstiti se, primiti krst, ostale sakramente, uzeti svoje bračne dužnosti, uzeti svoje svećeničke dužnosti, uzeti dužnosti kršćana, živjeti i da ljudi primijete, vidite kako su ovi ljudi radosni. Jeste vi radosni? Kad ste se spijali zadnji puta? Aj se sad nasmijite malo. Možete? Ha? Nasmijite se malo. Zašto ne? Ajde. Šta se bojite? Pa to je duhovnost. Pa to je radost. Pa vi ste Božja djeca. Nemojte se nasmijati. Nemojte biti tužni. Nemojte više to raditi. Jer došlo je kraljevstvo Božje u naša srca. Amen. Hvala si, Marija.